mi smo pjesnici bez uniforme. Mi se krijemo po šumama uz pomoć naroda. Dok drumovima gaze zvanične vojske s teškim naoružanjem, dižući veliku prašinu i s odlično organiziranim snabdijevanjem. Mi se borimo sredstvima koje smo otili od neprijatelja. Naši još uvijek nazivaju bandom, naše su glave ucijenjene, a kuće spaljene. Mi pjevamo narodu, a narod pjeva o nama. Već su i neki slavni pjesnici prešli na teritorij koji smo mi oslobodili. Saveznici šalju promatrače da točno ustanove na čijoj se mi strani zapravo borimo. I neminovno će doći dan kada će nas priznati kao pravu vojsku i podijeliti nam uniforme, ali to više nikad neće biti isto.